Kroz cijeli svoj profesionalni život želio sam učiniti dostupnima medicinska izdanja svjetske vrijednosti svojim kolegama. Zato sam sa svojim istomišljenicima organizirao mrežu nas doktora da to uradimo. Također smo osim za studente i liječnike mislili na naše pacijente, pa smo preveli knjigu za pacijente. I na koncu mogu reći da sam sada jako sretan što su sva ova izdanja pretvorena u digitalni oblik i na taj način su postala dostupna svim hrvatskim liječnicima uvijek, u svakom trenutku, na radnom mjestu i potpuno besplatno. Hrvatska liječnička komora krovna je liječnička organizacija u Republici Hrvatskoj i okuplja preko 20.000 članova. Glavni je nositelj projekta HEMED i zajedno sa partnerima u projektu razvija ga već 3 godine. HEMED je inovativan, multimodalan, jedinstven, suvremeni projekt koji hrvatskim liječnicima, studentima medicine, ali i našoj općoj javnosti donosi relevantna stručna izdanja u elektroničkom obliku. Sve je dostupno sa jednim klikom miša ili jednim pokretom prsta na vašim smartfonima. Prema našim saznanjima radi se o jedinstvenom projektu ovakve vrste u Europi. Iznimno smo ponosni što ga možemo ponuditi našim članovima, ali i svekolikom pučanstvu. Zadnjih 20 godina intenzivno surađujem sa izdavačkom kućom Placebo na prevođenju kapitalnih medicinskih izdanja kao što je Harrisonov princip interne medicine, kao i na izradi farmakoterapijskog priručnika. Kao pročelnik katedre za internu medicinu prošle godine uveo sam i digitalnu nastavnu platformu na navedenoj katedri i zapravo taj naš doprinos je itekako prepoznat od strane našeg sveučilišta te je nagrađen sa rektorovom plaketom. Jedan od mojih ključnih kratkoročnih nastavnih ciljeva je kompletna digitalna transformacija nastavnog štiva na svim katedrama Medicinskog fakulteta. I upravo multimodalna HEMED elektronska platforma omogućit će našim studentima usvajanje recentnih spoznaja iz područja medicine koji su zasnovani na medicinskim dokazima. Dakle, pozdravljam usvajanje ove digitalne platforme te sam mišljenja da će ona biti značajan doprinos u unapređivanju nastavnog procesa ne samo na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Splitu, nego i na drugim medicinskim fakultetima u Republici Hrvatskoj. Evo, upravo sam otvorila stranicu HEMED-a. Na ovoj stranici mogu pronaći najbolje svjetske udžbenike prevedene na hrvatski jezik, što mi kao studentici medicine jako olakšava učenje. Osim što su udžbenici prevedeni na hrvatski, njima mogu pristupiti potpuno besplatno i još ih mogu čitati na svome mobitelu ili bilo kojem drugom uređaju koji ima pristup internetu. Na HEMED-ovoj platformi nalazi se osim udžbenika i baza lijekova. Baza lijekova mi služi jako dobro kada se nalazim u bolnici i trebam provjeriti koji je lijek se nalazi pod nekakvim tržišnim imenom koji se često koristi u kliničkom okruženju. Osim imena lijeka, mogu naći sve o doziranju lijeka i načinu propisivanja. A to su sve podaci koje bi student medicine trebao naučiti i može vrlo lako pristupiti u bazi lijekova. Do sad smo mi studenti kliničkih godina kupovali džepne priručnike, a sada konačno pomoću HEMED projektu imamo na dohvat ruke vrhunske udžbenike i bazu lijekova upravo na našim mobitelima. Super je što se radi o elektronskom izdanju, što znači da ja trenutno u ovoj svojoj aplikaciji imam i bazu lijekova i Harrisona, principe interne medicine, MSD priručnik, priručnik simptoma bolesti i čak priručnik za pacijente. Meni je možda najzanimljivije sad Harrison, zato jer ja trenutno učim internu medicinu. Kad ja otvorim u aplikaciji Harrisona, imam ponuđene sve moguće grane interne medicine. Time mogu izabrati jednu, na primjer evo sad nefrologija.
I onda imam ponuđene sve moguće bolesti i simptome. Na primjer, idem otvoriti akutno zatajenje bubrega i ovdje mi se otvori epidemiologija bolesti, diferencijalna dijagnoza, laboratorijski nalazi, uremijski sindrom, znači sve što se tiče te bolesti. Također je bitno što imamo poveznice na lijekove. Tako da, na primjer, evo tu u bubrežnom zatajenju ja mogu naći lijek poput ciklofosfamida i kad ja kliknem na link za ciklofosfamid, imam mogućnost prikaza svih mogućih ciklofosfamida koji su na tržištu i također mogu vidjeti koji su srodni lijekovi ciklofosfamidu, koje su farmakokinetika, farmakodinamika, sve o tom lijeku. Dakle, imam direktni pristup na bazu lijekova. Putem Hrvatske liječničke komore okupljeno je više od 300 liječnika, volontera, koji su protekle 2 godine uz pomoć online platforme koja je iznajmljena u Francuskoj, uz izvrsno poznavanje engleskog jezika, jedno dobro informatičko znanje, kontinuirano prevodili i preveli 10.000 stranica vrhunskog medicinskog teksta za liječnike i za naše pacijente. Kao specijalizant dječje i adolescentne psihijatrije, u ovom projektu sudjelovala sam u pripremi psihijatrijskih specifičnih tema iz Merck priručnika, svjesna uz primarnu terapeutsku ulogu da nas liječnike obvezuje i ona edukativna i javnozdravstvena. Doživljavam ovaj projekt iznimno važnim u oblikovanju studenata i specijalizanata prema budućem kliničkom radu. On će osigurati jednu sigurnost u radu, skratiti dijagnostički proces i olakšati odabir terapijskih tretmana. Danas smo u vremenu u kojem se nalazimo zasićeni informacijama. Ovaj projekt i ova platforma olakšat će u odabiru aktualnih i provjerenih informacija i to na jednom osuvremenjenom mjestu. Sukladno iskustvima mojih kolega u inozemstvu, kojima je ovakav vid rada od ranije dostupan, raduje me realizacija ovog projekta, realizacija jednog novog modela usavršavanja, učenja, napredovanja medicinske struke i kod nas. Tim iz Utilisa razvio je rješenje za upravljanje sadržajem koje omogućava da se prevedeni tekstovi uvezu u naš sustav i povežu sa bazom lijekova. Baza lijekova nastaje tako da se povuku podaci iz Hrvatske agencije za lijekove i povežu sa podacima čiji izvor je Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Takva baza se onda povezuje sa prevedenim sadržajima i omogućuje dvosmjernu vezu. Od strane lijekova prema tekstovima o kojima se o tim lijekovima govori i od strane tekstova koji spominju neke lijekove, oni omogućavaju da se direktno pristupi samom lijeku. Najveći izazov bio je automatizirati sve procese da zahtijevaju minimalnu intervenciju ljudi. Cijela platforma je napravljena na način da omogućava dodavanje naknadnih sadržaja, dakle novih knjiga koje će biti prevedene i isto tako povezivanje sa bazom lijekova. Dakle, okrenuto je prema budućnosti. Inovativna farmaceutska inicijativa u Republici Hrvatskoj okuplja i predstavlja farmaceutske kompanije koje se bave istraživanjem i razvojem lijekova. Inovacija je DNK naše industrije. Da bi došlo do ekspresije tog gena, potrebni su sjajni znanstvenici, puno vremena i značajna financijska sredstva. Svakodnevno radimo na istraživanju novih terapija koje mogu spriječiti bolesti i liječiti ljude, kao i poboljšati kvalitetu i trajanje života. Osim u lijekovima, sudjelujemo i u drugim inovativnim rješenjima za zajednicu. Ta rješenja doprinose poboljšanju ishoda liječenja, unapređuju izobrazbu doktora i povećavaju zdravstvenu pismenost pučanstva. Ponosni smo partner ovog velikog projekta. Osigurali smo financiranje izrade platforme i autorskih prava pojedinih izdanja. HEMED je i platforma za komunikaciju, lako i brzo dostupna širokom krugu korisnika koji trebaju provjerene zdravstvene informacije. U ovaj projekt uloženo je puno rada, energije i sinergije svih uključenih u razvoj platforme. Kroz suradnju struke i industrije, primjerom javnog i privatnog partnerstva, HEMED je društveno odgovoran projekt i naš zajednički poklon zajednici.
Pozivamo vas da već danas skinete mobilnu aplikaciju ili posjetite stranicu Hemeda. Predložite nam nova rješenja, predložite nam nova izdanja. Udruge pacijenata pozivam da predlože nove priručnike. Svi zajedno možemo poboljšati ovaj projekt šaljući svoje ideje, komentare, nove prijedloge. Ovo je naš zajednički projekt. Znanje je moć.